I ja bi sad možda sve izvođači da dođu k nama tu da svi jednu pjesmu zapijamo. Najbolji nam se. Između toga, ja ću podijeliti zakonice svima udrugama i svima koji su sudjelovali. Može. Znači, molim sve predsjednike, kazivane dođu gore. Hvala lijepo. I što sam reći još, dajte se razviti, imamo malo domjena, poslije toga za sve izvođače i za sve vas i vi na prva noga, i ja mišta, sve. Tako se lijepo zavolimo, imam ti kakve nis, ja, počeo novo leto, to jest, nije baš veš, ali dobro. Živjeli!